Nema možda, bit će garaža Meljine. Izgradit ćemo javnu garažu u Meljinama. Lokacija buduće javne garaže u Meljinama uz Jadransku magistralu na 50 metara udaljenosti od mora na parceli površine 484 metra kvadratna. Sadržat će suteren, prizemlje i dva sprata, a broj parking mjesta kojim će garaža raspolagati je između 60 i 70. Dimenzije parking mjesta, nagibi rampi, spratne visine, broj parking mjesta i svi ostali detalji će biti definisani prema važećim standardima i normativima, a na korist svih građana ovog naselja. Planirani projekat će u velikoj mjeri riješiti hroničan problem parkiranja i mirujućeg saobraćaja u ovom dijelu opštine. Nema možda, bit će nova garaža u Meljinama. Zato ni lijevo ni desno, pravac novi. Ni lijevo ni desno, pravac novi.